i krećemo onda prizemlje prvi kad, a tavan je u principu uređen, ali se u budućnosti za sad ne koristi. On je samo uvučena je ploča i on je obnovljena je komplet. Dan obišavski izveden, čiji povijesno? Povijesno je dvorac radila obitelj Drašković, ali zapravo slijednici su od 1804. pa 1945. obitelj Maksimilijana Vrhovca, biskupa. Znači, zadnji su bili obitelj Step, koji su, kojima je oduzeto. Ali dalje je bio učenom? On je bio u funkciji praktički do samog potresa, jer je udruga Krakavijana i Nacionalna sveučilišna biblioteka imala jednu vrstu tog skladišta dok nije napravljena nova Nacionalna sveučilišna biblioteka. Posjetitelji uče kaj je to fizika, fizika iza toga, kemija iza toga, koje prirodne znanosti. Koga koristimo te gamifikacije, digitalne tehnologije, koristit ćemo isto sad taj metavers koji je vrlo popularan, da možete, cijeli digitalni blizanac će biti napravio u metaversu, da onda i vi od kuće se možete spojiti. Ulaz, ovdje će biti jedna predna, jedna priča.